Radi se o tome da su elementi umjetničkog dijela unutar izložbe život u nastajanju inkriminirani. Jel? Oni se smatraju, kriminalizirani su. Znači, elementi umjetničkog dijela unutar jedne zaokružene umjetničke cjeline postali su predmet istražne radnje i naprosto su kriminalizirani. A da apsurd ide dalje, znači, elementi te instalacije, recimo to tako, odnosno predstave, život u nastajanju, su izuzeti iz muzeja kao materijalni dokazi da se kazneno djelo i učinilo. Znači, smatramo da se na neki način radi o apsurdnoj situaciji koja narušava integritet umjetničkog rada, ali narušava integritet kulturnih institucija, u ovom slučaju Muzeja moderne i suvremene umjetnosti u Rijeci, festivala Zoom, odnosno uopće nekog kulturnog djelovanja, zato što sama institucija muzeja, odnosno festivala, na neki način jamči slobodu umjetničkog izražavanja. PSI Performance Studies International is the largest organization for artists and scholars in the field of performance studies in the world. Its membership represents over 43 different nations and some of the world's major research institutions. Dakle, Performance Studies International je najveća organizacija umjetnika i znanstvenika u polju izvedbenih umjetnosti u cijelome svijetu. Članovi organizacije Performance Studies International dolaze, predstavljaju 43 različite nacije i neke od najznačajnijih, najvećih istraživačkih institucija i sveučilišta u svijetu. We want to express our support for the artist Janis Janša, who is not only an important artist in Croatia and the region, but also internationally. Htjeli bismo izraziti svoju podršku umjetniku Janezu Janši, koji je ne samo važan umjetnik u Hrvatskoj i regiji, nego i internacionalno. There is a particular tradition in the history of art to challenge symbols and to question the meaning of images. As scholars, we have the duty to support the free exchange of ideas and the freedom of expression for all of us, artists and non-artists. Stvar je posebne tradicije, specifične tradicije u povijesti umjetnosti da preispituje simbole i značenje slika. Kao znanstvenicima, dužnost nam je da podržimo slobodu razmjene ideja i slobodu izražavanja za sve nas, umjetnike, kao i neumjetnike. Prva misao koju bih želio izraziti da niti jedna zajednica koja sebe smatra slobodnom ne može ne poštivati gotovo apsolutnu slobodu umjetnosti. Kad sam rekao gotovo apsolutna, naravno da želim naglasiti da neke granice ipak postoje, ali te granice čine integritet živih bića, čini vlasništvo, dakle govorimo o konkretnim materijalnim ili tjelesnim štetama koje nisu dopustive. Iako je loše što sam vidio da u ovim raspravama koje su se razvile ovih dana je došlo do brkanja. Nijedno propitivanje niti djelovanje prema simbolima, kao što je i prethodnik danas naglasio, ne može biti granica za slobodu umjetničkog djelovanja. I kao što smo vidjeli u već nekim svjetski poznatim slučajevima, kao što je Salman Rushdie slučaj i neki drugi, upravo to razlikovanje djelovanja prema živim bićima, prije svega ljudskim bićima, ali i drugim osjetilnim bićima, i djelovanje prema simbolima je ono što, znači svijest o tom razlikovanju je ono što razlikuje slobodarske od fundamentalističke zajednice i slobodarske od fundamentalističke kulture. U tom smislu naša je i civilizacijska dužnost naglasiti takvu slobodu, te na kraju mogu samo izraziti želju da će se ovaj slučaj što prije privesti kraju. Kao što je ovdje već rečeno, jedna od javnih vrijednosti, jedna od vrijednosti kojima se umjetnost smatra javno vrijednom djelatnosti je upravo to preispitivanje simboličkog polja u kojem živimo, našeg odnosa prema stvarnosti, načina na koji stvarnost sagledavamo i kako je razumijevamo.
vrijednost ovog umjetničkog djela, ne ulazeći u njegove estetske vrijednosti, u njegovu umjetničku kvalitetu, je upravo u tome što nam je posredno pokazala u kakvoj stvarnosti živimo. A živimo u stvarnosti u kojoj su institucionalne funkcije u javnom polju potpuno pomiješane. Mi imamo s jedne strane policiju i politiku koja se bavi interpretacijom umjetničkih djela i s druge strane medije koji se bave proganjanjem. To su dvije funkcije koje su nekad pripadale upravo obrnutim poljima. Što to konkretno znači? Hrvatski policajac i političar Mirko Filipović, poznat kao Krokap, kad nastupa u gaćicama sa hrvatskim obilježjima i uz opasnost dovođenja do životne ugroze, pretuče jednog Azijata, jednog Amerikanca, jednog Rusa, policija ga ne privodi na obavještajni razgovor i preispita mogućnost počinjanja kriminalnog djela. Da isti taj policajac i političar to učini u Saboru ili u policijskoj odori, policija bi jednako tako razumjela da treba napraviti obrnuto. U ovom polju u kojem mi djelujemo kao umjetnici i akademici, imamo institucije u kojima država garantira sigurnost javnog govora, u kojoj bi policija trebala osigurati vanjsku ugrozu te slobode, a ne baviti se interpretacijama, koju bi trebali raditi stručni ljudi u medijima, stručni ljudi u onom polju u kojem se komunicira umjetničko djelo i njegova javna vrijednost. Dakle, te institucije postoje zato, upravo zato, da se ta rasprava vodi unutar tih institucija, a ne drugih državnih institucija. I država troši novac na to, a ne na festivale koje optužuje za to da kriminaliziraju, odnosno da kriminalno djeluju. Pogreška u ovome što se ovdje događa je u tome da umjesto da se kažnjava čovjeka, političara koji je otišao i otuđio umjetničko djelo iz Muzeja suvremene umjetnosti, donio ga na preskonferenciju HDZ-a i pokazao kao dokaz kaznenog djelovanja umjetnika. Dakle, čovjeka koji ulazi u muzej i krade umjetničko djelo, zamislite to u Britanskom muzeju, zamislite to u MoMA-i da se tako nešto dogodi, umjesto da njega proganja, kazneno, proganja umjetnika koji nudi na razmišljanje naša uvjerenja. Da li će policija prosuđivati o tome da li ja vjerujem da je tamo rezana hrvatska zastava ili je rezana rekvizita umjetničkog djela, kao što se to događa u kazalištu, na filmu? Koliko bi producenata i filmskih redatelja trebalo biti zatvoreno za prizore spaljivanja zastava i tako dalje, ukoliko ovoga to smatra kaznenim djelom? Dakle, institucionalne funkcije su pomiješane, mediji, kao što smo vidjeli danas, optužuju Janeza Janšu da je izrezao hrvatsku zastavu, a pritome se recimo ne bave slučajevima koji su očita kriminalna djela, uključujući recimo izlaganje zastave na mjestu na kojem su srušeni spomenici hrvatske kulture u Zagrebu na Cvjetnom trgu, gdje neko svoje kriminalno djelo pokušava zapravo zamaskirati upravo hrvatskom zastavom. Ne pita se da li ovoga hrvatska zastava biva derogirana time što se pojavljuje na koncertima sa fašističkim obilježjima istovremeno i tako dalje. Prema tome, čini mi se da ovo umjetničko djelo je doseglo svoj bitan i važan javni učinak i pokazalo nam je upravo u kakvoj stvarnosti živimo i kako ta stvarnost funkcionira. Nadam se da će to postati jasno i onima koji su zaduženi za javno institucionalno funkcioniranje i njegovu regulaciju. Hvala.